povodu obilježavanja Svjetskog dana učitelja prigodno su nagrađeni nastavnici i učiteljici koji su gotovo cijeli svoj vijek proveli u školama u Zagrebačkoj županiji, prenoseći znanje na mlade generacije. Uz ono što najviše vole vidjeti, a to je uspjeh svojih učenika, učiteljice i učitelji dobili su i ovo priznanje. Ja ću reći tradicionalno od 2004. do danas organiziramo proslavu Svjetskog dana učitelja, tako i ove godine, prije svega želeći se zahvaliti svim učiteljima koji rade u našim osnovnim i srednjim školama, ali prije svega posebno onima koji odlaze u mirovinu. U mirovinu je tako otišla i Biserka Mihalina nakon punih 39 godina rada u osnovnoj školi Rude koju je nekoć i sama pohađala. Predavala je hrvatski jezik i bila knjižničarka, vodila učenike na Lidrano i druga natjecanja, objavila zbirku nagrađenih učeničkih radova. Neka njena djeca koju je usmjeravala sada su učitelji i profesori i to je poseban ponos. Biti učitelj je nešto najljepše. Da se ponovno rodim, ponovno bih odabrala to zanimanje. Svaki dan je novi izazov za svakog od nas učitelja, jer učeći druge, učite, oni uče vas. Dakle, postajemo zajedno pametni, bolji, ne znam, sretni i što je to vrlina svakog društva i tako bi trebalo biti. A za dan učitelja sjetila se naša sugovornica i prerano preminulog učitelja Mirka Radušića koji je za sobom ostavio dvije zbirke pjesama na kajkavskom. I svi bumo prešli, samo bu naše dele ostale kak ti znamenje, a to dele su upravo te generacije, dakle ljudi koji su dakle završile školu, koji imaju svoj posao, život, kruh, obitelj i tako. To je ono najvažnije što ostaje iza nas.